presicu o programu kulture. Nama je kultura izuzetno važna, smatramo da je to temeljna kategorija uz znanost i obrazovanje za svako prosperitetno društvo. Jednako pazimo na tradicijsku kulturu, baštinsku, pa tako i suvremeno stvaralaštvo. Za nas postoje tri temeljna stupa koja su nam presudna za razvoj kulture. Kulture ne samo u smislu izvođenja i publike. Za nas je kultura puno više od toga. Kultura je otvaranje dijaloga. Kultura je prostor razumijevanja, kultura je prostor uključivanja, kultura je u krajnjoj liniji i prostor tješenja. U tom smislu smatramo da prije svega kulturu treba učiniti održivo. A to znači da kultura treba imati pojačana financijska sredstva za programe kako bi imala dobre uvjete za rad, za stvaranje i za distribuciju. Podsjetila bih vas da smo se upravo mi u Saboru nakon 13 godina nepravde koja je učinjena samostalnim profesionalnim umjetnicima koji su potpuno zaboravljeni 2010. godine na koeficijentu 0,8. To je tada bilo kao i za sve druge u antirecesijskim mjerama, međutim svima su antirecesijske mjere ukinute, međutim samostalnim profesionalnim umjetnicima su ostale do prošle godine, znači do 2023. I ponavljam, upravo smo mi ti koji smo se snažno zalagali u Saboru i priveli HDZ tome da se konačno ta nepravda i ispravi.